Hvaljen Isus i Marija, po silu pod budnim okom našeg nebeskog Oca, u snazi Spasitelja Isusa i u sili Duha Svetoga, idemo čistiti kanalizaciju. Malo ranije jer imam nekakvi obaveza. Poštovani svećeniče Radoš, eto i do mene tutnuli sliku protiv vas o raspuštanju i svetog kreda. U crkvi je mnogo slijepih poslušnika koji će sakramentalno živjeti neovisno o činjenicama. To je dakle neka uvjerenost u Božje poslanike, a ne vjera u Boga. Vjera u Boga jest dobrovoljna, od duha i srca, a ne prisilna i zlovoljna, od koristi i straha. Kako bismo inače bili ljudi dobre volje, miljenici Božji, imali mir Božji, kad se kaže mir, onda se misli na mači odvajanja ozla, kako kaže Isus, odricanju od svega, rezanju dijelova tijela, rodbinskim vezama. Odricanje ozla jest to čišćenje srca i preduvjet svetosti. Za mene je sam život čistilište. Nema u ovim napadima nikakve ljubavi prema Bogu i čovjeku, najmanje interesa za istinu. Istina je valjda za nas naivne. Pristajanje u zlo, makar i u najmanju i zavedenosti, široki je put propusta koji vode u propast. Samo sam vas htio obavijestiti da znate da ako je ovo došlo do mene, onda u Zagrebu očito postoji neka potreba da se među vjernicima dijeli ovakve slike. Dosta toga u crkvi jest izopačeno, nekrotko, skršeno. A kad je u pitanju zlo, šutnja i odmjerenost da se koga ne uvrijedi i ne prozove, te se ne ugroze neki opipljivi interesi, to može polako kulminirati primjerom u Aglinkanskoj crkvi, gdje su žene biskupkinje, a veliki dio LGBT su promotori. Sad se od Anglikanaca dovodi u pitanje i otac u očenašu, odnosno Oče naš bi trebalo počinjati s roditelju naš. To je taj novi rječnik, novo normalno koje će doći i u katoličku crkvu. Samo polako. Ma znam, zlo zavatilo reda na sve strane. Idemo dalje. Hvaljen Isi Marija Frabože, javljam vam se iz Karlovačke županije. Slušao sam vašu emisiju jučer o svećeniku iz Kamanja. Da, ima ženu, djecu i unuke, to je istina. I on to ne krije. A ima još jedan za kojeg znam, jer ima svoj stan u Karlovačkoj županiji u kojem je živio sve dok nije otišao u svećenički dom u Zagreb. Ima dva sina, jednom je bio i u svatovima. Svi to znaju. Taj svećenik se zove Zlatko Tržok. Kako je to lijepo živjeti u takvom domu. Njegovi sinovi su oskrbljeni i lagodno žive. Nemaju brige kao ja koji skupo plaćam privatni dom za svoju majku. A ovakvi žive kao bubreg u loju. I nije jedini. Biće da je moda da cijeli život žive lagodno bez ikakve brige. Vas neka gospodin Bog blagoslovi jer činite velika djela. Svi znaju sve i šute, a vi progovorili u ime Božje i za volju naroda. Lijep vam pozdrav, Bog vas blagoslovio. Ja nadaju se oni da će uraj, a klačina već upaljena, paklena za njih. Evo kaže, fotke se ne vide, ali se sjećam i da su neki stranci koji su igrali Monster, valjda se tako zove, komentirali gej koji Don Ante Žderić. Ne može se falit, a možda netko od tamo ima detaljniji info. E, župnik iz Našica, fra Igor Barišić, prije par godina bila je mrežna igrica na Facebooku Monster World, valjda Meister World, kako se zove. Pa smo bili zbog toga prijatelji. Igrica se ugasila pa više nismo. Uglavnom skužio sam da je čovjek svećenik i tetkica. Ja, kažu, ništa istina nije, pa evo i ljudi koji su takvi kakvi jesu, za razliku od svećenika, ipak korektni, pa i oni dostavljaju informacije o ovima o kojima vi pitate, zar je istina. Frabože moj, širi se poruka na WhatsAppu o tebi vama, kako ti širiš laži
i da sam izmišljaš. Čini mi se ko da ju je pisao netko iz Omnija Deo. Onako, u njihovu stilu, u poruci piše kako trebamo voljeti i moliti za svoje pastire. Koje ludosti, dok nas takozvani pastiri iskorištavaju, siluju, sablažnjavaju, mi bi njih trebali voljeti, poštivati, ljubiti i služiti im. Ma smradovi jedni, koje ludosti, to sam đavao govori i smije nam se u lice. Takve treba izbaciti iz crkve što prije, da ne rastjeraju i ono malo ljudi što je ostalo u crkvi. Čeka ih klačina u paklu, a oni se nadaju da će u raj. Hoće ako se obrate. Dragi Frabože, pratim što radiš i čestita na hrabrosti. Ima kod nas u Zagrebu puno toga. I više od 65, na primjer, upitaju kako su vezi nedjeljkom Pitarić i Miroslav Marenjak, u koga je sve morao poševiti, koga je sve morao poševiti Borna Puškarić da dođe do svog položaja. Upitaj što je bilo nedavno na bogosloviji, koji su bogoslovi u vezi s kojim svećenicima i tko koga štiti. Pitaj onog demona Barišića je li mu se vratio u Split od guljaš poznata pederčina. Biće toga još, ti se samo drži hrabro. Malo žurim, pa hvaljen Is Frabože. Čini se da jedino ti imaš hrabrosti ili kako bi narod rekao muda. Meni se čini, Frabožo, da ti nisi naivan čovjek, a ispada da jesi. Pa kako možeš misliti da je ti što vole svoj spol u Zagrebu samo 65? Ima njih 165 i znaš tko im je na čelu. Uzori ti. Neće se njima ništa dogoditi. Štite njih i u Rimu. Vidi što piše taj biskup Vinjan. Preuzeli su sve. Vidiš da je ovaj nunci u Čileu sve skrivao i zataškavao. Isto je nastavio i ovdje. A ti kažeš da si mislio da je onaj lopov i pederčina Deliko pošten. Pa on je u nuncijaturi živio sa svojim dečkom Ivanom Hadašom, Isusovce. Pa di će Isusovci u te vode? Kažu da oni s đavolom surađuju ko niko. To je toliko očito bilo da su i časne tužile u Rim, pa su ga zbog toga i protjerali iz Hrvatske. Znamo mi u Zagrebu za mnoge na Kaptolu. Neki žive sa svojim dečkima i to je postalo normalno. Spominje se da žive kao muž i žena i Josip Šimunović, Ivica Cik, a isto je tako i Damir Ocrk i Vjeko Jakopović. Stupiti u kontakt s Vijanom pa kreni u borbu protiv biskupa. Mi krećemo u borbu protiv đavla pa kako god se on zvao. Otkako molite da se u crkvi pročisti kanalizacija, zlodusi su se uznemirili, pa se često vode rasprave po forumima gdje se spominje vas i kako pozivate svećenike koji su zaglibili u teške grijehe. Tako su ponovo živjeli neki forumi na kojima se nije komentiralo godinama, a tema je smrad koji odiše unutar rimokatoličke crkve. Onaj smrad koji smrdi iz zaštopane kanalizacije. Tamo komentiraju osobe koje se predstavljaju kao ateisti, nevjernici, a interesantno kako o Bogu i o vjeri sve znaju. Čini mi se da su teološki i filozofski dobro potkovani sa znanjem, a jedan od takvih komentira da je u redu što prozivate pedofile i pedera, da nije u redu što prozivate ženskaroše, jer kao ono, ako svećenik ima ljubavnicu, to je njegova privatna stvar. Čovjek koji brani svećeničke kurvaluke iza nekog profila s nekim bezveznim nazivom, pretpostavljamo da se iza njega krije svećenik. Što bi neki ateist, agnostik ili komunist podržavao to što prozivate pedofile ili pedere, a svećenike, kurvaluke bi vam zabranio da prozivate. Koliko možemo vidjeti iz vaših videa, objava, vi raskrikavate zlo koje je zaposjelo crkvu, i vaša želja kao svećenika, isto i nas običnih vjernika, da se Kristova crkva očisti od zla i duhovni uhljeba, koji svojim zlim sklonostima rade štetu crkvi i radi svog ponašanja tjeraju poštene ljude iz crkve i od Boga. Duhovni uhljebi svi vrsta, pedofili, pederi, kurvari, lopovi, kriminalci koji su prevladali crkvom Kristovom, trebaju se očistiti. Amen. Trebaju se očistiti.
I neka ih Gospodin sve očisti, to i naređujem da s mjesta napuste crkvu Kristovu u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. A vas neka blagoslovi i čuva svesilni Bog svojom snagom. Ota, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava svesilnom Bogu vjekove. Slava mu. Eto, malo je ranije, malo sam i žurio obaveze i ne očekujte u buduće da mora biti uvijek u ovo vrijeme, kad ja mognem osada. Živjeli mi u Bogu.